sa našim kolegama iz DVD-a Halubljan, kao što smo i obećali. Sa nama je, predstavit se. Ja sam David Vižentin, član dobrovoljnog društva Halubljan Viškovo i ovdje je moja uloga kao vozač vatrogasac. Kolega, vozilo koje je iza tebe mene oduševilo. Ja sam bio ovdje kod kolega tvojih i tu ste nas ugostili i kad smo vidjeli ovo vozilo, rekli smo da nam morate napraviti prezentaciju tog vozila. Da nam možeš pobliže nešto reći, kad ste dobili to vozilo, nešto o njemu, kako ste ga nabavili, na koji način? Može, evo, nije problem. Iza mene, kao što vidite, vatrogasno vozilo, Volvo model FE 350 konja. Kupljeno je prošle godine u 7. mjesecu. Kupnju je financirala u potpunosti općina Viškovo u iznosu od 2,2 milijuna kuna, te nam je subvenciju za opremu dala vatrogasna zajednica Primorsko-goranske županije, a ostatak je kupljen vlastitim sredstvima. Ovako izvana izgleda perfektno. Tako je. A htjeli bi, koliko on ima vode, eto, samo još tako neke tehničke karakteristike. Znači, ovo je još jedna sitnica, znači konja ima 350, ovaj model kabine, takozvana Z-Cab od Ziglera, je prva kabina koja je napravljena u Hrvatskoj, vozilo u sebi sadrži 3000 litara vode. Odlično. Kad smo ga ovako lijepo sve vidjeli izvana i sve, saznali ono najosnovnije podatke, možemo otići unutra? Možemo, evo idemo unutra, može. Da vidimo što je. Evo ga, nalazimo se u kabini vozila. Kao što možete vidjeti, ovdje su komande potpuno što se tiče pumpe i nadogradnje, znači paljenje bljeskalica, rotacija, paljenje lampe za traženje ispred kamiona, komande za rasvjetu oko kamiona, svjetla u momčarskoj kabini i svjetla za vožnju unatrag, koja se pala automatski kad se vozilo ubaci za hod unazad. Imamo GPS koji je povezan sa javnom vatrogasnom postrojbom grada Rijeke. U slučaju nas šalju na neku intervenciju, mogu nam poslati automatski svog dispečerskog centra nama rutu kamo moramo ići. U kabini ovdje imate još nekakve nadogradnje? Da, u kabini imamo prostor za dokumente, polica vozila, putni radni list i u ovoj kutiji takozvana pametna kutija, ovdje se odvijaju svi procesi što se tiče rada sa pumpom i što se tiče nadogradnje. Dobro, vidim i na mjestu suvozača voditelj isto tako ima nosač. Tako je. I izolacijski aparat. Tako, znači voditelj ima svoj nosač sa izolacijskim aparatom, te je ugrađen u sjedalo i prilikom vožnje nije moguće otkopčati sjedalo sve dok vozilo ne stane, dok vozač ne potegne ručnu. Kad vozač potegne ručnu, tada voditelj može napustiti svoje mjesto. Je li to samo kod voditelja, tako ili kod svih ovih ležnih nosača? Tako i na svim ležnim nosačima. Ujedno nam aparat služi kao pojas u vozilu. Odlično, dobro, da vidimo sad što ima u kabini. Može, evo idemo iza u momčarsku kabinu. Evo ga, nalazimo se u momčarskoj kabini. Konkretno, ova dva mjesta su predviđena za navalnu grupu. S obzirom da je ovdje navalna grupa, imamo ovdje modul u kojem je potenciometar sa zvučnikom, tako da sve što dolazi na stanicu, da odmah i navalna grupa čuje što se dešava i o čemu se radi. I ovdje su komande, znači možemo potpunu rasvjetu u kabini i možemo staviti samo na pola rasvjete sa ovom zelenom malom rasvjetom. Ovo izgleda odlično. Tu ima, znači, za navalnu i vodnu grupu 4 sjedala. Tako je, 4 su sjajala navalne i vodne grupe sa integriranim nosačima izolacionih aparata. A ispod sjedala, znači, iskorišteni ste isto prostor. Imate tu rezervne boce za izolacijske aparate. Tako je, imamo rezervne boce za izolacijske aparate. Imamo AVD uređaj. Za oživljavanje. Za oživljavanje, tako je. Jednokratna odjela. I imobilizacijski set u kojem je trenutno se nalazi traka za ograđivanje. A sa ove strane vozila? S ove strane vozila imamo termalnu kameru koja je ograđena sa svojim punjačem i rezervnom baterijom.
imamo prenosnu lampu veću i imamo manje prenosne lampe koje se mogu staviti u odjela. Tu ima posebno, lijevo je za navalnu grupu, a sa desne strane je za vodnu grupu. Tako je, svaka Dvije grupa. lampe i jedna velika lampa. Tako je. I ovdje se nalazi posebno izolacijski aparat za vozača u slučaju da njemu treba staviti izolacijski aparat, vozač ima svoj aparat ovdje. Ovo su nosači za kacige za Tako je. voditelja i I vozača. vozača, tako je. Tako da prilikom vožnje mogu odložiti jako duža vožnja tu kacige. Tako je. I ovdje imamo frižider za okrepu poslije intervencije da nam je stalno hladna voda, sokovi, iz tog razloga i frižider ovdje. Ovo mi sad još više mi je draži ovo vozilo kad ima Eto. frižider. A ovdje gore imate Ovdje gore imamo još aparate za spašavanje, dišne aparate za spašavanje, torbu prve pomoći i ovdje je torba sa medicinskim kisikom. i šanc je tu za ne daj Bog Tako je. i to je to. To je to ukratko što se tiče momčarske kabine. Tu još vidimo ima malo u vratima i rad na užad. Tako je. Užad za samoizvolu. Ovo je radno uže. Radno užad, dobro. I ništa, idemo dalje. Idemo u obilazak u rolete. Može. Ovako, ovo ja bi po zakonu stao da svi moraju. Rotacije i ovo, da ti ne bi povuklo. Neće. Napravljen je tako da ako mu povuče toliko struje da gasi sve da mu ostane struje za paljenje. Ajde, dobro. Sad idemo. Daka kreće snimanje. Evo nas na prvom boksu. Znači prvi lijevi boks. S obzirom da vozilo nema svoj rezervar pjene, pa smo morali rasporediti par kanti pjenila, tako da prvu kantu pjenila imamo u prvom lijevom boksu koja se nalazi pored ostale još elektronike od nadogradnje. Znači u prvom lijevom boksu imamo sajlu za dimnjak, imamo agregat za hidrauliku, ovdje nam se nalazi hidraulične škare, drvene grede, razupirački hidraulički alat razupora, ovdje imamo cijevi za hidraulični alat, u ovom boksu nalazi se tirfor sa sajlom. Evo ga, imamo srednji lijevi boks u kojem se nalaze aparati za početno gašenje. Imamo S aparat i jedan CO2 aparat. Imamo ovdje bremtaču i još jedan S aparat za početno gašenje. Ovo je ventilator. Za ventilaciju. Vidi priključak ima iza za vodu. Tako je, imamo ventilator na koji možemo spojiti se na vozilo i dati mu vodu da bi mogao raspršiti vodenu maglu. Znači to je pogon na vodu. Ne, motorni pogon je, ali može biti pogon i na vodu i može dati maglicu van. Odlično. A znači možete napraviti za prašine ako je eksplozivna smjesa u zraku, da možete srušiti prašinu na eksplozivnu smjesu, smanjiti mogućnost eksplozije. Ovdje imamo, u ovoj kuti imamo akumulatorski reflektor i imamo metalni kanistar 10 litara benzina za agregat ili za ventilator. Dobro, možemo ići. Sljedeći. Može. Zadnji lijevi boks. Znači imamo sabirnicu, usisnu sitku, imamo bacač vode, AVG monitor 1200 i ovdje imamo dvije razdjelnice. Onda imamo još 3 kanistera sa pjenilom po 25 litara. Imamo izlačnu policu sa mlaznicama, prelaznicama i raznim armaturama. Ovo je tako lijepo složeno, još nisam vidio ovako zgodno i lijepo složeno. Ovo je kao u nekoj trgovini za mlaznice. Tako je, kao da smo na izložbi mlaznica. Evo, s druge strane isto. S druge strane isto imamo par mlaznica i tlačne C cijevi. Možemo malo izvući da vidimo ove klasične, ove starije mlaznice. A ovo su B mlaznice i mlaznice za pjenu, tešku pjenu. Dobro. Tako je, i ovdje imamo pospremljene cijevi u takozvanim kazetama za cijevi.
To je za C cijevi. Ovdje su spremljene C cijevi, A da. to je po 45 metara u svakoj, jel? 3 cijevi. Ne, 30. Ovisi kako složene, ovdje imamo konkretno po 2, znači 30 metara. Dobro, šta ima još? I imamo C tlačne cijevi. Dobro, ne treba otvarat. I monsu mlazica. Tako je. I gore podmetači za kotače i korito. Korito, ali korito biti iz drugog boksa. S one strane. Odlično, idemo vidjeti malo do pumpe. Može, evo idemo do pumpe.